Ako u hrvatskom enciklopedijskom riječniku potražite pojam geodezija, pronaći ćete. Geodezija, proučavanje i mjerenje razmjera zemlje i oblika njene površine. Tu je i pridjev geodetski, onaj koji se odnosi na geodete i geodeziju. Pod pojmom škola piše: obrazovna i odgojna ustanova gdje se kolektivno stječu osnovna pismenost, znanja iz znanosti i umjetnosti te vještine određenih struka. U Novom Zagrebu nalazi se jedna ustanova koja objedinjuje ta dva pojma. To je geodetska škola. Geodetska škola smatra se slijednikom duge tradicije nastave geodetskih predmeta na hrvatskom jeziku, koja je započela na Kraljevskom šumarsko-gospodarskom srednjem učilištu Križevačkom još 1862. godine. Kroz povijest hrvatskog srednjeg školstva predavana je geodetska struka pod različitim nazivima i u različitim ustanovama uz različite dužine trajanja. Pod nazivom Geodetska tehnička škola 1967. godine ulazi u sastav Građevinskog obrazovnog centra Zvonko Brkić. Od tad do danas duljina školovanja traje 4 školske godine. 1991. godine Skupština grada Zagreba ukinula je centar uz istovremeno osnivanje 4 srednje škole. Jedna od njih je Geodetska tehnička škola, koja počinje djelovati školske godine 1991.-92. Za privremenog ravnatelja imenovan je Miroslav Pozder, koji će uspješno ravnati školom do 2005. Proteklih 25 godina rada Geodetska škola nastoji se istaknuti svojim stručnim i odgojno-obrazovnim radom u područjima geodezije i geoinformatike, naročito u primjeni informacijsko-komunikacijskih tehnologija u obrazovanju. Čast i obveza svakog učitelja je osigurati svojim učenicima najbolje moguće uvjete školovanja, kako u obrazovnom, tako i u odgojnom smislu. Nastojimo kolegama i učenicima ukazati na neophodnost stalnog učenja, usaditi im osjećaj odgovornosti. Potičemo njihovu osobnost i kreativnost, želimo da postanu odgovorni pojedinci, članovi obitelji, škole, geodetske struke te nacionalne i globalne zajednice. Prve školske godine nakon osamostaljenja Geodetske tehničke škole kadrovski, prostorni i materijalni uvjeti za izvođenje nastave bili su nedostatni. Djelatnici i učenici trudili su se zadržati, ali i unaprijediti tradicionalno visoku kvalitetu geodetskog srednjoškolskog obrazovanja. Nedostajalo nam je svega osim entuzijazma. Entuzijazma smo imali u neograničenim količinama. Velik problem bio je nedostatak udžbenika za strukovne predmete. Zbog malog broja potrebnih primjeraka, takozvani veliki izdavači nikad nisu bili zainteresirane za izdavanje takvih naslova. Nastavljena je tradicija vlastite izdavačke djelatnosti. Tiskan je udžbenik autora Zvonimira Zidara Geodezija 2. Zanimljivost, tekst je priređen na računalo Atari 1040. Bio je to prvi u nizu od 3 naslova koji su pokrivali kompletno gradivo iz predmeta geodezije. Danas imamo slične probleme. Profesori sami pišu materijale za svoje učenike. Kolegica Zdravka Šimić priredila je nastavne materijale za predmete geodezija i primijenjena geodezija. Kolega Dalibor Jajtić priredio je priručnik za predmet katastar. Materijali se učenicima dijele u digitalnom obliku. Kolega Armando Slaviček je zbirku digitalnih nastavnih materijala uglavnom za geoinformatiku organizirao u obliku web stranica. Veći broj kolega u svom radu koristi Carnetov Lumen, platformu za izradu i održavanje online nastave. Zahvaljujući bračnom paru Germek 1992. realizirana je donacija njemačkog kemijskog koncerna Hoechst. U školu su stigla 4 reparirana osobna računala i 2 printera. Računala su smještena u učionicu 215 i to je bio začetak naše prve informatičke učionice. Do tad smo nastavu računalstva održavali u učionici s 12 Apple IIc računala. Učionicu smo dijelili s graditeljskom školom i gimnazijom. Na doniranoj opremi smo vlastitim snagama izradili softver za razredničku administraciju i dokumentaciju. Neka vrsta preteče današnjeg e-dnevnika. U jesen 92. prvi put smo organizirano posjetili velesajamsku izložbu Interbiro informatika. Posjet je u zabavne sadržavaju i obavezne edukacijske sadržaje. Našim učenicima priređene su stručne prezentacije na štandovima raznih tvrtki i ustanova. Ta vrsta posjeta postala je tradicija koju smo održavali sve do gašenja samog Infosajma 2006. godine.
S prvim danima osamostaljenja škole pokrenuta je školska knjižnica. Prva knjižničarka bila je profesorica hrvatskog jezika Dunja Merkler. Knjižnica je bila smještena u prostor današnje arhive od 8 kvadratnih metara. Naslijedila je dio građe iz nekadašnjeg građevinskog školskog centra. Od rujna 2000. knjižnicu vodi profesor Nikola Butorac koji organizira odlazak učenika na kazališne predstave, filmske projekcije, izložbe, koncerte itd. Organizira i susrete sa značajnim osobama iz kulturnog i znanstvenog života kao što su Zoran Ferić, Miro Gavran, Željko Koenigsegg, Vladimir Par itd. Kolega Butorac također vodi učenike na Lidrano. 2015. godine literarni uradak našeg učenika Vilena Đereka pozvan je na državnu razinu jer je to po mišljenju Zorana Ferića vjerojatno bio najbolji literarni uradak te godine. 1993. godine izdan je drugi udžbenik kolege Zidara Geodezija 3. Krajem 1993. organizirali smo izradu zidnog kalendara za 1994. godinu uz pomoć Zagrebačkog katastra. Profesorica Dunja Merkler bila je dizajner, a Zlatan Soldo stručni suradnik. Prigodnom prodajom kalendara prikupljen je značajan dio sredstava za izdavanje monografije. U jesen 1994. gospodin Hrvoje Čuljak, Geoservis Pula, donirao je školi par jednog frekventnih GPS prijemnika s odgovarajućim softverom. 6. lipnja 1995. u našu školu je stigao prvi e-mail. Na info sajmu smo načinili prve digitalne fotografije. Godine 1995. izdana je monografija Geodetske tehničke škole. Autori su profesori škole Dunja Merkler, Tomislav Slijepčević i Zlatan Soldo. Monografijom se htjelo sačuvati i naglasiti povijesni, stručni i kulturni identitet škole. GLOB je globalni međunarodni znanstveno-edukacijski ekološki projekt koji povezuje preko 30.000 škola iz 117 zemalja u zajedničkom nastojanju upoznavanja i očuvanja globalnog okoliša. U Hrvatskoj su do sad uključene 244 srednje i osnovne škole. Naša škola nosi časnu ulogu prve GLOB škole u Republici Hrvatskoj. 23. siječnja 1996. iz naše informatičke učionice učenik Erik Prpić internetom je poslao prve podatke iz Hrvatske u zajedničku znanstvenu bazu. U 7 godina opažanja i mjerenja učenici su prikupili i poslali preko 7000 podataka. Prvo javno predstavljanje GLOB projekta 1996. godine održano je u kristalnoj dvorani tadašnjeg zagrebačkog hotela Intercontinental. Naši učenici su pred okupljenim uzvanicima izravno iz hotelske dvorane internetom poslali naše podatke izmjerene tog dana. Školske godine 96.-97. državna koordinatorica GLOB programa gospođa Dijana Garašić potakla je našu novinarsku grupu Geopres da izda poseban broj školskog lista posvećen GLOB programu. Ova ideja je kasnije prihvaćena od mnogih hrvatskih GLOB škola i posebno pohvaljena od američkog vodstva GLOB programa. Sudjelovali smo na svim GLOB susretima od Prečkog 1998. do Gornje Stubice 2002. Na prva dva susreta pobjedili smo u kategoriji GLOB znanja i vještine, a na drugom smo osvojili i drugo mjesto za multimedijalnu prezentaciju. Tijekom rujna 1996. Državna geodetska uprava i Geodetski fakultet organizirali su GPS kampanju CRORF 95. Škola je predložila da se u opažanja uvrsti dodatna GPS točka koja bi se kasnije koristila u edukaciji naših učenika. Dozvoljeno je uvrštenje naše točke pod uvjetom da organiziramo opažački tim, stabiliziramo točku i pribavimo pribor za meteorološka mjerenja. Učenici tadašnjeg 2. A pod vodstvom razrednice Biserke Maurer iskopali su rupu za stabilizaciju. Oplatu, armaturu i beton dobili smo s obližnjeg gradilišta. Pribor za meteorološka mjerenja smo posudili. U opažačkom timu sudjelovali su skoro svi nastavnici i velik broj učenika. Opažali smo neprekidno 48 sati. I na kraju imamo točku. 1996. izdan je udžbenik kolege Zidara Geodezija 1. Učenici naše škole sudjelovali su 96. godine zajedno s obrtničkim školama iz Zagreba u uređenju kampa Veli Jože u Savudriji. Zadaća učenika geodetske škole bila je iskolčenje parcela smještajnih jedinica u autokampu.
zadatak je uspješno izvršen pod vodstvom profesora Armanda Slavička. 1996. godine dogodila se važna stvar. Geodetska škola postala je članica Carneta, 10 godina prije svih ostalih škola. Proces učlanjenja nije bio ni lak ni jednostavan. Bilo nam je jako stalo, pa smo strpljivo rješavali stvari korak po korak. Financijska sredstva od 8000 američkih dolara osigurali smo kroz natječaj Instituta Otvoreno društvo Hrvatska. Tim novcem zakupili smo TK vod od Hrvatske pošte i telekomunikacija, umrežili učionicu 215, a na kraju je tvrtka Perpetuum isporučila i instalirala server. Obavili smo još jedan važan korak. Registrirali smo domenu geoskola.hr. Broj registriranih HR domena ove godine će prijeći okruglu brojku od 100.000. 1996. bilo ih je samo 49, uključujući i našu. I na kraju, 11.12.96. zaživio je prvi javni web geodetske škole, samo godinu dana nakon weba srca. Prve web stranice izradili smo pješke, najobičnijim tekst editorom Notepadom. Učenik webmaster bio je Erik Prpić. Druga generacija našeg weba nastala je nakon tečaja Microsoftovog Front Page-a 2000 koji smo organizirali u rujnu 2000. Predavač je bio gospodin Jadranko Stjepanović iz tvrtke Prior. Učenik Ivan Miličević se nakon tečaja prihvatio uloge učenika webmastera. Treću, trenutno aktualnu generaciju našeg weba uspostavio je 2006. mladi profesor Ratko Medan. Kao tehnološku podlogu odabrao je Joomla sustav za upravljanje web sadržajima. Od svibnja 1997. do studenog 2016. ekipa geodetske škole je 15 puta sudjelovala u projektu This is our time. Radi se o globalnom komunikacijskom projektu koji se održava jednom godišnje pod pokroviteljstvom UNESCO-a, a cilj mu je omogućiti mladim ljudima da komuniciraju putem interneta na različite načine i na različite teme. Svake godine upriličuje se završno 24-satno druženje i natjecanje u znanju putem interneta za vrijeme kojeg ekipa naše škole boravi u informatičkoj učionici ako treba i 24 sata. U natjecateljskom dijelu Time-a uvijek smo bili u top 10. Imamo 2 treća, 1 drugo i 2 prva mjesta. Prvi put smo pobijedili 1999. godine. Od centrale projekta dobili smo zidni sat s logotipom projekta i službeno priznanje diplomu. Druga pobjeda u kvizu bila je 2008. Zbog načina provedbe kviza i prirode pitanja nije moguće pripremiti se za kviz klasičnim učenjem o zadanoj temi. Dobre pripreme se sastoje od priprema učenika za ono što im je danas najvažnije. Učimo ih pretraživati, selektirati i vrednovati postojeće izvore informacija. Naši uspjesi često su praćeni u medijima i prepoznati od različitih ustanova i pojedinaca. Spomenimo samo neke. 1999. primila nas je tadašnja pročelnica Gradskog ureda za obrazovanje i šport Jadranka Getliher. Povodom pobjede na Time-u 99. ugostio nas je gradonačelnik Milan Bandić u Palači Dverce. Tvrtka Microsoft Hrvatska poklonila je cijeloj Time ekipi ulaznice za kazališnu predstavu u Gaveli i komplet softvera. Bili smo gosti u Hrvatskom saboru. Primio nas je i ministar znanosti, obrazovanja i športa gospodin Dragan Primorac. Ima toga još. Naša prva Time videokonferencija je bila sa školom iz Nizozemske još 2001. godine. Unatoč manjim tehničkim poteškoćama obje strane su bile zadovoljne i na kraju su dogovorile ponovni susret ovog tipa. Učenike za dogovorene teme pripremaju profesorice engleskog jezika u početku Damira Zupčić, a kasnije i Ana Marija Plemenčić. U sklopu aktivnosti vezanih za Time 2006. kolega Armando Slaviček je uz Zlatana Soldu kao konzultanta angažirao grupu učenika i zajedničkim snagama su napravili izložbu od 25 godina PC-a. Izložba je izazvala veliki interes kod učenika i gostiju. 1998. objavljeno je drugo izdanje udžbenika Geodezija 2 kolege Zidara. U listopadu 1998. godine je Zlatan Soldo napisao projektno rješenje Internet naš svakdašnji temeljem kojeg je Gradski ured za obrazovanje i šport uložio skoro 180.000 kuna u obnovu i dopunu opreme u našoj informatičkoj učionici, između ostalog Plotter A1 i LCD projektor.
Krajem lipnja 2000. škola je prihvatila poziv grada Zagreba i uključila se u projekt Webcamp u kojem su sudjelovali gradovi prijatelji grada Mainza. Tema je bila novi mediji. Svaki dan se predstavljao jedan od pet gradova, Baku, Erfurt, Haifa, Mainz i Zagreb. Naša ekipa ostvarila je zapažen nastup. Sastojala se od dva učenika koje je vodio Zlatan Soldo u Mainzu i četiri učenika pod vodstvom Armanda Slavičeka u Zagrebu. Rezultat zajedničkog rada je web stranica na kojoj smo predstavili školu i Zagreb. U siječnju 2000. uz nesebičnu pomoć obitelji Soldo iz Ciriha od švicarske banke UBS AG škola je dobila 11 osobnih računala i 13 laserskih pisača. U tehničkoj realizaciji dostave donacije veliku pomoć su pružili profesori Biserka Maurer i Armando Slavičik. Uvažavajući trud koji su učenici i djelatnici Geodetske tehničke škole uložili u afirmaciju hrvatskog školstva i geodetske struke, 19. svibnja 2000. godine na danima hrvatskih geodeta, Hrvatsko geodetsko društvo dodijelilo je školi godišnje priznanje i nagradu za doprinos u promicanju geodetske struke u društvu. Od 2001. naš link prema karnetu prelazi sa 56 kilobita na 2 megabita po sekundi. Tijekom zimskih praznika školske godine 2000-2001. lokalna je mreža proširena na cijelu zgradu. U radovima su značajnu pomoć pružili naši učenici. Od 2013. škola ima bežični pristup internetu u cijeloj zgradi putem sustava EduRoam. Tijekom prosinca 2000. i siječnja 2001. profesori Danijela Žibrat-Hulna i Zlatan Soldo pripremali su učenike škole za nastup u TV emisiji za srednjoškolce Parlaonica. Urednica emisije gospođa Maja Filjak-Bilandžija obratila se ravnatelju škole i pohvalila ih za profesionalni angažman na pripremi emisije. Školska godina 2000-2001. za Zlatana Soldu bila je vrlo značajna. Dobio je 3 priznanja za svoj rad. 5. listopada 2000. povodom Svjetskog dana učitelja gospodin ministar prosvjete i športa dr. Vladimir Strugar dodijelio mu je ministrovo priznanje za uspješan, kvalitetan i kreativan rad. 14. prosinca 2000. godine odlukom predsjednika Republike gospodina Stjepana Mesića odlikovan je redom hrvatskog pletera za osobit doprinos razvitku i ugledu Republike Hrvatske i dobrobit njezinih građana. 24. travnja 2001. godine nagrađen je godišnjom nagradom Ivan Filipović za promicanje pedagoške teorije i prakse. Tijekom projektnih aktivnosti Time 2001 organizirali smo takozvani projektni dan na temu vrijeme u različitim aspektima, u fizici, geodeziji, fotogrametriji, poeziji, zemljopisu, povijesti itd. Drugi projektni dan organizirali smo početkom svibnja 2015. Tema je bila hrana. Koordinatorica projektnog dana bila je kolegica Ljiljana Varović. Na poziv današnjeg APIS-a organizirali smo posjet maturalnih razreda predavanjima kojima je prvi put u Republici Hrvatskoj obilježen Međunarodni dan GIS-a, 14. studeni 2001. godine. Uspostavljenu suradnju smo nastavili. 29. siječnja 2002. godine bili smo škola domaćin projektu Pravednici među narodima koji je ostvaren s pomoć Ministarstva prosvjete i športa, Gradskog ureda za obrazovanje i šport, te ureda gradonačelnika grada Zagreba. Svečanost proglašenja pravednika međunarodima održana je pod pokroviteljstvom gospodina Stjepana Mesića, tadašnjeg predsjednika Republike Hrvatske. Izraelski veleposlanik gospodin David Granit svečano je uručio 10 odličija hrvatskim državljanima koji su za vrijeme Drugog svjetskog rata spašavali Židove od progona. Učenici su priredili prigodan svečani program i posebno izdanje školskog lista Geolistić. Po jedan primjerak dobile su sve školske knjižnice u Republici Hrvatskoj. Uz potporu Karneta omogućili smo izravan prijenos slike i zvuka putem interneta. Od samog početka 2004. godine do danas učenici Geodetske škole redovito sudjeluju u manifestaciji Gradskog ureda za obrazovanje, kulturu i sport Dojdi Osmaš. Učenicima 8. razreda osnovne škole nude se informacije o srednjim školama u kojima mogu nastaviti svoje školovanje. Na štandu naše škole dijelimo motivacijsko-informativni letak i odgovaramo na upite posjetitelja. Naša učenica Adriana Ilić je autorica himne cijele manifestacije. Promotivni film o geodetskoj struci i školi više puta je prikazivan tijekom manifestacije.
2005. godine Biserka Maurer preuzima ravnateljsko kormilo i uspješno vodi školu do danas. Od 6. mjeseca 2006. godine link prema Carnetu sa 2 prelazi na 100 megabita po sekundi. World Maths Day, svjetski dan matematike, jedan je od najvećih globalnih obrazovnih događaja. Cilj je popularizirati aritmetičke zadatke na zabavan i smislen način. Namijenjen je svim učenicima osnovnih i srednjih škola. Pokrenut je 2007. a mi smo se uključili prvi put 2008. godine. Natjecanje počinje prve srijede u ožujku i traje 48 sati. Naši učenici pod vodstvom kolegice Snježane Kunštek postižu zavidne rezultate. 2015. godine osvojili smo 8. mjesto u konkurenciji od 20.000 škola iz 159 zemalja i jedina smo europska škola u prvih 10. Dobar dio opreme i instrumentarija koji se koristi u nastavi su donacije mnogih naših kolega i bivših učenika. Tako nas je u prosincu 2008. posjetio kolega Sulimanović i donirao rabljenu ali funkcionalnu opremu. Sportske aktivnosti u našoj školi vode kolegica Sanja Kantar i kolega Orest Žunković. Učenici naše škole sudjeluju u brojnim sportskim aktivnostima i natjecanjima na nivou grada Zagreba. Futsal, košarka, odbojka, rukomet, atletika, stolni tenis, plivanje, kros itd. Ove godine naši košarkaši su treći u Zagrebu. Osvajali smo mnoga prva mjesta u različitim sportovima, naročito u plivanju u vrijeme kad je našu školu pohađao proslavljeni trostruki olimpijac i reprezentativac Mario Todorović. Između ostalih, naši učenici bili su i reprezentativci Jozo Šimunović i Lovro Jotić. Uspješni smo i u popularnom natjecanju Geoliga. Povodom 30. obljetnice smrti velikog pedagoga, autora, čovjeka i kolege Borisa Apsena, godine 2010. u nakladništvu Geodetske škole izdana je monografija autora Božidara Kanajeta pod naslovom Apsen. Od 2008. do 2010. godine Zdravka Šimić, Ratko Medan i Zlatan Soldo radili su kao članovi više radnih skupina na projektima koji su rezultirali izradom standarda zanimanja, standarda kvalifikacije i kurikuluma za zanimanje tehničar geodezije i geoinformatike. Školske godine 2012-13. škola je projektom Meridian 16 sudjelovala u pozivnom natječaju Kultura turizma, turističke zajednice i Gradskog ureda za obrazovanje, kulturu i sport grada Zagreba. Naš projektni tim odabrao je i vidno označio 7 lokacija u gradu kojima prolazi 16. meridian. Na taj način smo činjenicu da Zagreb leži na 16. meridianu učinili turističkom atrakcijom i unaprijedili turističku ponudu grada Zagreba. 2013. godine u brošuri koju je izdala Državna geodetska uprava povodom Europskog dana geodezije i geoinformacija objavljen je tekst o geodetskoj tehničkoj školi kao sastavnici geodetske struke u Republici Hrvatskoj. Od školske godine 2013-14. koristimo e-dnevnik, a geodetsku školu upisali su učenici 1. A, današnji 4. A razrednice Zdravke Šimić. Oni su prvi koji će ove godine polaganjem završnog ispita steći novo zvanje tehničar geodezije i geoinformatike. Počevši od 2014. u vrijeme proljetne ili jesenske ravnodnevnice, učenici na školskom dvorištu pod vodstvom profesorice Snježane Car određuju opseg zemlje kako je to učinio Eratosten 240 godina prije Krista. Uz pomoć vertikalno postavljenog štapa, u našem slučaju trasirke duge 1 metar, duljine njezine sjene mjerene točno u podne prema mjesnom vremenu i malo trigonometrije računaju opseg zemlje po meridijanu. Mjerenju se priključuju kao tim za međunarodno natjecanje The Eratosthenes Experiment u kojem sudjeluju škole iz cijelog svijeta. Fotografijom svog mjerenja 2016. godine natjecali su se sa 447 škola iz 38 zemalja sa svih kontinenata i plasirali se među 10 najboljih. Od siječnja 2014. do prosinca 2016. godine Geodetska škola u partnerstvu s Tekstilno-tehnološkim fakultetom sudjelovala je u međunarodnom znanstveno-istraživačkom projektu GRAS, Grading Soft Skills, koji je prepoznat i nagrađen od strane EU komisije kao jedan od 3 najbolja projekta u području edukacije i obrazovanja.
Kroz projekt GRAS razvijeni su pedagoški, metodološki i tehnološki pristupi vrednovanja socijalnih vještina učenika i studenata. U razvoju su sudjelovale institucije poput Kraljevskog tehnološkog instituta iz Švedske te sveučilišta u Limeriku, Beogradu i Zagrebu. Kroz digitalne bedževe kao formalne potvrde i priznanja učenici i studenti nagrađivani su za razvoj svojih socijalnih vještina poput komunikacije, samoregulacije, kreativnosti i rješavanja problema i sl. Tim Geodetske škole Ana Marija Plemenčić, Ratko Medan i Zlatan Soldo zajedno s kolegama Matildom Matošević i Tomislavom Debeljakom te u stalnu podršku tajnice Sonje Feriz i Đurđice Jaklenec iz računovodstva škole i mudro upravljanje ravnateljice Maurer uspješno je vodio i doveo projekt kraju. 2014. i 15. godine Privredna banka Zagreb nam je u više navrata donirala rabljena osobna i prijenosna računala i komunikacijsku opremu. Kontakte s bankom omogućio je naš bivši učenik Vinko Majcen. Donacije ove vrste su dobro došle i ohrabrujemo ih. Donirana oprema zahtjeva nešto više truda oko održavanja koje obavljamo vlastitim snagama. Klub volontera naše škole osnovan je u studenom 2014. godine i imamo 22 volontera i do danas smo održali 15 različitih volonterskih akcija. Prikupljali smo igračke za bolnicu u Klajićevoj, sadili mrkve za konje u udruzi za terapijsko jahanje Don Quixote, organizirali prikupljanje donacija u vidu hrane i odjeće za štićenike specijalne bolnice za kronične bolesti dječje dobi Bistra itd. Godinama naši volonteri prikupljaju donacije prodajom različitih stvari na tradicionalnom božićnom sajmu. Pohvaljujemo i naše nastavnike koji se uključuju u aktivnosti kluba volontera. Na inicijativu naše velike ljubiteljice životinja profesorice Danijele Žibrat-Hulna i u dogovoru s ravnateljicom odlučili smo odbačenim školskim klupama dati novi život i od njih napraviti kućice za pse. Do sad smo donirali 16 kućica, a trenutno smo u organiziranju akcije za izrade kućica za ptice. U ljeto 2015. škola je nabavila bespilotnu letjelicu. Iste jeseni naš dron je uletio u nastavni proces, a krajem školske godine je korišten pri izradi završnih radova pod mentorstvom Ratka Medana. U jesen 2015. godine postali smo jedna od 150 škola iz Republike Hrvatske, od toga 7 srednjih škola grada Zagreba, koje su ušle u pilot fazu projekta e-škole, uspostava sustava razvoja digitalno zrelih škola. Kolega Šurina je pobjedio na natjecanju web festivalu u sklopu CUCA 2015. u kategoriji osobne stranice. U jesen 2015. godine This is Our Time obilježio je 20. obljetnicu 1995. do 2015. Naš prigodničarski selfie postao je dio velikog plakata posvećenoj obljetnici. Posjetio nas je i gospodin Joe Shake, koordinator projekta iz Kanade. U razgovoru s učenicima i profesorima pohvalio je ulogu naše škole u provođenju i popularizaciji tajma u Hrvatskoj. Geodetska škola i Geodetski fakultet imaju dugotrajnu i kontinuiranu suradnju. Svake godine Agencija za strukovno obrazovanje organizira državno natjecanje u znanjima i vještinama građenja graditeljskih i geodetskih škola Republike Hrvatske. U Državnom povjerenstvu za provedbu natjecanja uvijek je i predstavnik Geodetskog fakulteta. Učenici koji u natjecanju iz geodezije osvoje jedno od prva tri mjesta stječu pravo izravnog upisa na Geodetski fakultet. Naši djelatnici imaju obavezu stručnog usavršavanja. U tome nam fakultet daje veliku podršku. U organizaciji naše savjetnice Gordane Paškvan-Budiselić nastavnici struke su bili na mnogim terenskim radionicama kao što su Hvar, Brač, Dubrovnik, Čakovec, Baranja itd. Posjetili smo više ustanova i tvrtki. Geofoto, Zavod za fotogrametriju, Ericsson Nikola Tesla, Državnu geodetsku upravu, Katastar, Čakovec itd. Rujna 2015. u našoj školi održana je treća radionica za nastavnike strukovnih predmeta škola koje obrazuju tehničare geodezije i geoinformatike. Seriju radionica sadržajno i organizacijski je osmislio i pokrenuo profesor Željko Bačić. Školske godine 2016-17. suradnja fakulteta i škole je ostvarena kroz uspostavu GNSS mreže točaka za potrebe nastave geodetske škole. U radovima su sudjelovali studenti izbornog predmeta satelitsko pozicioniranje te djelatnici i učenici škole.
Suradnju su vodili dr. Daniel Šugar i kolega Ratko Medan, a geodetska škola dobila je pouzdanu i točnu geodetsku osnovu za potrebe svoje osnovne aktivnosti obrazovanja tehničara geodezije i geoinformatike. Suradnju su podržali zastupnici renomiranih svjetskih proizvođača GNSS uređaja i opreme, Geocentar, Geomatika Smolčak i Geovild, kao i Državna geodetska uprava. Očekujemo nastavak i intenziviranje suradnje. Pažljivim promatračima sigurno nije promaknulo da se u ovoj prezentaciji malo spominje geodetska tehnička škola, a malo geodetska škola. Na znanje i ravnanje neupućenima. Od 23. siječnja 2017. godine geodetska tehnička škola promijenila ime u geodetska škola. U školi postoje periodična događanja koja održavamo uglavnom redovito i vrlo rado. To su naši izleti, maturalci, maturalne večere, norijade, božićni sajmovi, fašnici, završne priredbe, svečane podjele završnih svjedodžbi itd. U ovoj prezentaciji, zbog vremensko-prostornih ograničenja, mnoge lijepe stvari vezane uz geodetsku školu nisu spomenute, iako su to zaslužili. Neka tako bude i sljedećih 25 godina.